gledateljice i gledatelji, dobrodošli u CA podcast. Meni je izrazito drago što je s nama Nolan Sharp iz udruge Focus. Razgovarat ćemo mnogo o samoj udruzi, o GLS-u, odnosno Global Leadership Summitu i o njegovom iskustvu kao Amerikanca u Hrvatskoj, da malo vidimo i taj kulturni kontekst što bi trebalo mijenjati u suradnji između nas Europljana i Amerikanaca. Naša CEA, Centar za javne politike i ekonomske analize, je pokrenuo podcast u ožujku 2026. godine. Imamo mnogo domaćih i međunarodnih gostiju, naših partnera i suradnika iz različitih područja javnog života. Potičemo promjene u vodstvu, u našem hrvatskom društvu i evo, drago mi je baš s obzirom na navedeno imati Nolana. Nolan, dobrodošao. Evo, za početak možeš li nam se predstaviti, ti si Amerikanac, već si dugo ovdje u Hrvatskoj, možemo reći za stalno. Da. Kakav je to dojam živjeti u Hrvatskoj i kasnije ćemo pričati baš o samoj udruzi Focus. Super, hvala i počašćen sam, jako mi je drago i stvarno cijenim i pratim vaš rad i drago mi je biti s vama. Pa, mislim, živjeti u Hrvatskoj meni je prekrasno, jako lijep, ali ja isto kažem da u 25 godina kad ja živim u Hrvatskoj, život nije nikad bio dosadan. Puno su stvari mijenjali, izazovno to mi kao stranac naviknu na nešto i onda vidi da kultura ili život u Hrvatskoj išao dalje i onda ja moram opet naviknuti na nešto novo. Mislim da Hrvatska prekrasna zemlja, Hrvati, naravno, bilo gdje živiš ti si nesvjestan puno dobrota i blagoslova što čovjek ima, što možda ne cijeniš jer je to svakodnevna stvar i gledaš više na neke druge stvari kako bi to trebalo biti drugačije i nisi, možda ja kao stranac mogu ponekad ljudima dati do znanja malo opet staviti reflektor na to koliko su neke stvari ipak dobre u Hrvatskoj. S kojom si misijom došao u Hrvatsku i smatraš li da se ta misija i danas ispunjava i na koji način točno? Polako da. Mislim, naša je pozadina kad mi ljudi pitaju zašto sam ja u Hrvatskoj, najlakši odgovor uvijek da je moja žena Hrvatica, ali mi smo se ovdje upoznali, ja sam bio tu preko ljeta 1997. godine kao student na jednoj razmjeni. Mi smo se upoznali tada, naša kršćanska vjera nekako nas je spajala i onda smo, nakon 2 godine smo se vjenčali, mi smo živjeli u Kaliforniji, a onda mi smo imali neku ideju da bismo htjeli služiti u tom kontekstu, u nekakvom radu vezano za našu zajedničku kršćansku vjeru, a onda otvorila se prilika da se vraćamo u Hrvatsku i da otvorimo unutar Focusa ogranak za rad sa poslovnim ljudima. I to meni je bilo jako intrigantno. Naravno i izazovno preko sve ove godine, ali nekako jako sam zahvalan da smo mi opstali, da smo mi mogli, jer nije bilo lako u mnogim trenucima. Evo, ja osobno već imam iskustva dosta i sudjelujući u aktivnostima udruge Focus i GLS-a, tako da bismo voljeli porazgovarati, evo, ako možeš i kratko predstaviti udrugu Focus, koja je misija. Ono što možemo vidjeti, svojevrsni moto je mijenjaj sebe, mijenjaj društvo. Da. I mi obično živimo u društvu gdje se obično očekuju promjene od drugih, a ovdje je polazišna osnova prvo mijenjaj sebe, spoznaj sebe, a onda možemo mijenjati društvo sa jednom pozitivnom energijom i ono što je najvažnije na temelju kršćanskih vrijednosti. Evo, kako bi na temelju toga opisao udrugu Focus? Što je to specifično? Super. I jako si lijepo to skužio. To smo mi namjerno stavili da bude malo izazovno. Jer to smo i radili prije 13 godina možda, a mislim do dan danas, to je baš taj izazov. Da ljudi bi htjeli da bude promjena u društvu, a da to krene negdje drugdje. Neko drugo, mislim, ili da politika je uvijek odgovorna najviše za to. I mi gledamo to kao jedan
temeljni kršćanski izazov, da nekada da promjena počinje sa nama. Jer, mislim, kršćanstvo nije počeo u bilo kom smislu u okviru političke moć, nego da je to najkreativna manjina, nekakav grassroots, kako bi rekli, pokret u povijest. Ja mislim da čak puno drugih takvih pokreta su nekakva imitacija ranog kršćanstva, u kojem su najnormalniji, najobičniji ljudi su nekim putem su se našli zajedno i onda obrnuli su cijeli svijet. I mi i dan danas mislimo da je to ono što je najbolje za društvo je da to opet nekada promjena počinje sa čovjekom. I onda mi smo odlučili izorganizirati naš rad u nekim krucijalnim područjama društva. Tako da imamo rad moje fokus partner, to je rad sa poslovnim ljudima, onda imamo rad sa studentima, sportašima, za obitelji, još nekoliko ogranaka, jer bismo htjeli vidjeti da stvari stavi stvarno u praksi, da ne pričamo samo filozofski ili za neki daleka budućnost za nebo, što znači vjera i neke druge isto duboke stvari, nego da svaki čovjek uzima na sebe odgovornost da bi bio malo taj pogon promjene svoj počeši sa sobom. Da, to je interesantno, Nolan, jedan sasvim novi pristup, pretpostavljam i američki, jer mi živimo u društvu gdje se obično vjera izjednači sa religijskim, sa nečim lošim. Da. I često sa politikom, a kad je u pitanju biznis, odnosno poslovni svijet, onda se nekako gleda, evo, vjera je tu potpuno odvojena. Da. Jel? Ali zapravo fokus ide, pa evo i CEA, za jednom pozitivnom integracijom. Dakle, vjerski život je dio javnog života. Naravno, imamo različita uvjerenja, dapače. Sada, moje pitanje je na koji način fokus promovira taj pozitivan odnos kršćanske vjere i samog poslovanja. Evo, to zanima i nas u CEI, jer mi jako zagovaramo tu jednu kulturu poduzetničke inicijative. Da. Pa prva stvar bih rekao da mislim, sam Biblija je pun informacija o novcima i u poslovnom svijetu. Mislim, neko je brojao na više od 2000 stihova u Bibliji nešto piše o novcima. Tako da, mislim, možda kršćanska vjera povijesno ili nekakav stereotipično gledano se smatra da je to za nebo, za daleku budućnost ili za neki drugi svijet, ali sam Biblija nije takva. Biblija po meni je izuzetno praktična, izazovna knjiga za svakodnevni život. I sam Isus u svojim pripostavima jako često je koristio ekonomsku situaciju, znaš. I čak ekonomije, znaš, što je grčki riječ, manje više za kućanstvo. Briga o kućanstvu. Da, briga o kućanstvu i prvi su crkve bili manje više kućnim zajednicama, gdje je vajde to, što bi jako zanimljivo zamisliti malo, da prve su crkve više danas bi izgledali kao neki obrt, prošireni obrt u jednoj obitelji. Znači, što je malo drugačije. Naravno, mi smo 2000 godine od toga, svijet je izuzetno kompleksan, ali mislim da svaka dobra promjena često dođe iz toga da se vraćaš izvorima. Evo, to je bio i u reformaciji, u renesansi, u nekim drugim trenucima je jako ključno za zapadnu kulturu da se vraća na izvorima i da gleda opet možda nekim friškim očima kako to sve izgleda. I izuzetno mi je čast i drago da imamo poduzetnika koji su naši partneri u ovom radu. Mislim, ja radim ovdje, ali ta suradnja, ta partnerstvo nama je najbitnije jer ne želimo biti opet teoretičari koji ne znaju o čemu mi stvarno govorimo. Prije par tjedana smo imali jedan razgovor u jednoj grupi baš na temi naknadu za zaposlenika. I slušati razgovor, ajmo reći desetak poduzetnika na toj temi danas u Hrvatskoj, to bi izrazito zanimljivo i živa diskusija.
Da, točno, da. U našem društvu se često gleda na profit i kapital kao nešto loše i onda automatski se to stavlja u jednu svojevrsnu lažnu dilemu u odnosu na vjeru koja bi trebala biti nešto čisto. Ali zapravo ako gledamo sam biblijski kontekst i stari i novi zavjet, onda je to malo drugačije. Naravno, pretpostavlja se da je poduzetništvo nešto što je moralni poziv, a ne ono što se gleda možda u nekim situacijama kada je nepošteno. Mislim, cijeli zapadna kultura i tradicija da pričamo o talentima, znači talent nije značao talent. Prije nego što Isus ispričao prispodobu o talentima. Talent je samo bio ogroman podrž, znači, ne znam, 30 kilograma srebra, nešto. To je bio talent, jel? Ali kad je Isus izgovorio tu priču, onda talent je postao je dobio neko drugo značenje kod nas. I onda Isus sam je taj koji, znaš, to meni jako zanima da on je dosta strog prema ovim službenicima, jer su oni zaradili još nekakav profit za svoj gospodar. Mislim, to opet u ekonomskom kontekstu, onda to je ipak prispodoba, mislim, znam da je to kompleksna, ali Isus je tako govorio. Mislim, što je jako zanimljivo. Da, točno, da. To je jedna duboka tema, evo ja se nadam da ćemo i u budućnosti imati prilike o tome razgovarati i komunicirati kao udruga Fokus i kao CEA. Vi imate dosta veliku suradnju sa različitim udrugama, vjerskim organizacijama i zajednicama, crkvama. Znači, težite to jednoj suradnji i stvaranju pozitivnog socijalnog kapitala. Mi smo u centru imali istraživanja koja upravo potvrđuju već od ranije da društva sa velikim tim socijalnim kapitalom su i vrlo razvijena društva. Dakle, društveni i kulturni inputi su temelj za ono što se gleda kao ekonomski output. Što točno Fokus onda želi napraviti kroz tu mrežu suradnje, ponuditi jednu nadu ovom društvu? Pa definitivno ja bih samo potvrdio, amenovao to što si ti rekao, da taj društveni kapital je izuzetno bitan. Meni je jako žao, ja mislim da je društveni kapital, kak sam ja odrastao u Americi, danas u usporedbi s tim je puno slabije. Da prije su ljudi znali jako fokusirati na svoju lokalnu zajednicu. Bila je cijela jedna vojska, očevi i majke koji su sve izorganizirali dok sam ja bio klinac. Ja sam imao prilike, ne znam, nekoliko puta tjedno i preko ljeta i svašta dodane edukacije, programe za djecu, šta god, jer su stvarno ljudi bili uključeni u to. I onda svaka zajednica ima svoj jaki identitet. Mnogi su, ne znam, sociolozi i drugi su komentirali da taj gubitak, nestanak takvog društvenog kapitala od Roberta Putnama i Bowling Alone i takve fore, dosta dugo pričaju o tome da je to ispod radara izuzetno bitan, ali isto, ne znam, opasan gubitak u društvu. I mi nastojimo prema tome da ljudi koji možda još nisu našli totalno svoje mjesto u jednoj kršćanskoj zajednici ili negdje drugdje, da bi mogli s nama, preko nas, isto biti u kontaktu s ljudima. Mi volimo kad je naš prostor pun i sutra navečer valjda će nas biti 40-tak. I tema je kao kako biti u prodaji, ali ostati etičan čovjek, kako da ne izgubiš dušu. I mi baš volimo kad bude miks svakakvih ljudi koji jesu na ti sa vjerom, ali oni su jako distancirani od vjere, ali da budu zajedno, da bi stvarno razgovarali o tome. A da, i organiziramo jako puno stvari u nadi da ćemo nekako ljudima uspjeti spojiti. Moja žena sad u subotu imali smo proslavu jer je slavili 10 godina jednog programa što moja žena vodi, što se zove Rešit krila. I to je kao tečaj životne vještine za žene i baš je to bili jako slavan trenutak jer 777 žena to tako ispalo. Kad smo to brojili, kroz 10 godina su išli kroz taj program. I ono što je jako zanimljivo je da jako često u tim grupama od 6, 7, 8 žena, gdje svako ima priliku ispričati svoju životnu priču, ovo je jako zanimljiva stvar za Hrvate, mislim. Da u jednu ruku Hrvati su jako dobro umreženi. Hrvati imaju još uvijek, ja bih rekao, na europskoj razini su jako, duboko su povezani sa svojim rodbinom. Jel?
jako često to su velika obitelji i stvarno se znaju sa svima, ali usprkos tome, žena u ovim grupima jako često kaže ja sam ispričala moj životni put i neke stvari ovim drugim ženama u ovoj grupi koji meni nisu bili su nepoznati kad smo počeli, stvarima s kim nikad nisam prije nikome dijelila. I to je... I ovo je jedna prilika. Da, to je neka prilika i onda to su grupe prijateljice koji su sad drže zajedno možda 5 godina nakon što su završili taj program. Evo, još malo u udruzi Fokus, dosta se ističe vrijednost osobnog rasta. Da. I onda gledamo i kršćanske vrijednosti. U našem društvu bi se to opet moglo smatrati kao nešto u suprotnosti. Da. Pretpostavljamo da u američkom društvu je to malo drugačije. Na koji način i samo biblijsko nasljeđe govori o važnosti osobnog rasta, naravno u životu sa Bogom? Da, možda je to malo više naglašano u nekim teološkim tradicijama, ali ja bih rekao isto jako cijenim kako Isusovačka duhovnost zna se jako naglasiti taj osobni rast, osobna refleksija, taj egzamen, ta ideja da mi smo svi odgovorni kako ćemo mi prolaziti kroz taj dan. Imamo jako dobru suradnju sa Ignacijom.hr i sa ljudima iz tog centra Ignacije. Pa opet, ja bih rekao da to su u nekim tradicijama jako to dobro naglašeno u Americi, ali opet bojim se ili tužno mi je priznati da mislim da je to isto malo je slabije nego u prošlosti. Čini mi se da kad ja se sjećam svoga djeda i bake, da su oni imali izrazito jak tu dozu svijest da ja sam odgovoran za svoj život i da ja moram raditi što moram da bi brinuo za obitelji, što isto jako dobro, mislim, isto prisutan u Hrvatskoj. Samo da, ja bih rekao da ono što jako često se dogodi u društvu je da nekakav taj ozračje prosječnog u mediji ili ne znam, prosječnim razgovorima ili što bi čovjek čuo da bude u kafiću u subotu, nešto kao što se čuje od nekakvog kao prosjeka. Znaš, kad to šalta u jedan smjer, to ima jako veliki utjecaj na sve. I to nekako mislim da je nama svima svugdje sad bitka, da očuvamo tu dozu, da odgovornost počinje sa čovjekom i da svako može biti agent promjene, počeći od sebe, ali isto razumijem zašto ljudi imaju taj misao ja to ne mogu. Jednostavno ne razumiješ moju situaciju, ja sam bespomoćan. Koliko to ovisi o društvu? Možda ako si u društvu koje obeshrabruje, primjerice u samoj lokalnoj zajednici, onda će se tako ponašati. Da. Kako je to konkretno u američkom kontekstu? Koliko se ljudi, primjerice unutar crkve i drugdje, potiču međusobno da bi bili bolji? Može par stvari. Jedan je da, ja mislim da je bolna istina, ali mislim da drži neku vodu, kaže da neki sociolozi, da kao ti si manje više prosjek, ti pet osoba s kim se najviše družiš. Mm-hmm. Tvoj osobnost i pogled na svijet i to sve će eventualno biti uravnotežan sa tom prosjekom, znaš, možda 5 ljudi s kim najviše družiš. I kad čuješ da nisi odgovoran, nema spasa od drugih oko sebe, izrazito to teško ne poravnat s tim. Ali ako tvoji prijatelji kažu kao, pa ne znam, misliš da možeš bolje, zašto ne daješ otkaz, zašto ne probaš nešto drugo, zašto ne počneš s svojom pričom, tak nešto onda to isto čovjek jako motivira. Onda mislim da je taj prosjek izuzetno bitan i moramo, ali opet ja mislim da društvene medije i takve stvari danas serviraju jednu kao liniju najmanjeg otpora. Iako da mogu reći isto da ja nisam u strahu za sljedeću generaciju u smislu da ja znam divni mladi ljudi
koji znaju zgrabiti iz svakakvih izvora online i oformiti svoju priču puno brže nego što možda je bio više normalan, barem u mojoj generaciji. Ne se otvaraju velike prilike sa tehnologijama i sa umjetnom inteligencijom. Samo je pitanje na kraju odabira i da li opet postoji to ohrabrenje od same okoline. Ili je to ohrabrenje isključivo u digitalnom okviru? Da, mislim da je dobro, mislim da je, ajmo reći da vajda digitalna okolina je dobra za nekakav, da postaneš svjestan što svega ima tamo na svijet. Znači, jako to dobro i poželjno da ljudi kuže kao, aha, nije ono što smo mi dobili možda u školi ili šta je znam, jedini odgovor na sve. Ali izrazito teško ostati u tome da nemaš živu ekipu prijatelja, savjetnika koji će ti ohrabriti da ipak ideš dalje. Sad, Nolan, kad si spomenuo samu školu, to je jedna isto važna tema. Mi u Hrvatskoj dosta razgovaramo o obrazovnoj i kurikularnoj reformi. Nekoliko puta se nešto provodilo, samo naš je dojam u centru da onaj glavni dio, sam sustav vrijednosti i promjena modela se vjerojatno nisu dogodili. Možda očekujemo malo više, drugačija filozofija američkog sustava, pa i u nekim razvijenim europskim zemljama nego što imamo ovdje u Hrvatskoj. Mnogi se naravno i sami roditelji i studenti i učenici žale na mi učimo veliku količinu sadržaja, memoriranje, ono što se kaže štrebanje, kod vas je malo više paradigma na poticanje komercijalizacije, istraživanja, praktična znanja. Smatraš li da Hrvatska treba ići u tom segmentu ili pronalaziti jedan balans između onoga što ima sada, a sa ciljem da se potaknu neka bitna znanja, poduzetnička vještina, komercijalizacija projekata, sam građanski odgoj koji je temelj za sve ovo što smo do sada govorili? Ja valjda imam previše, mislim, imamo 2 sina i oni su išli kroz cijeli, sad su na faksu u Americi, ali išli su vrtić, osnovna škola, srednja škola, sve u Hrvatskoj, tako da sam ja to pratio malo sa strane, kao stranac. I meni je to bilo jako zanimljivo za vidjeti. Ja bi definitivno rekao, moj teženje na nekakvom putu je prema nekakvom srednjem putu. Imam, kako bi to rekao, u svoj pozadini, moj jedan pradjed je bio učitelj u nekom ruralnom mjestu u Americi, onda djed i baka su to radili jedno vrijeme, moja mama to radi jedno vrijeme i svi su bili manje više profesori matematike. Tako da ja imam jednu oštru notu u sebi svoj pozadini na toj temi i mislim da ne bi trebalo izgubiti, ajmo reći, učenje stvari na pamet. Hrvati su u tome jako, jako dobri, jer se forsira. Mislim da Amerika je totalno odustala od toga, tako da kad Amerikanci moraju nešto memorizirati, onda imaju velike probleme s tim. Ja mislim da ima tu u tome nešto da očuva donekle jedan dio toga svega, da kao jako, ja mislim da je poželjno u svim stvarima početi kao šegrt i naučiti neko pravilo tako da bi kasnije imao slobodu. Ja mislim Amerika može nekim stvarima u edukaciji prešla na to kao ajmo mi probati biti slobodni iz početka, ali ne možeš, moraš... Neka znanja se ipak trebaju znati kao temelje. Da, moraš prihvaćati da neke stvari, bazične stvari naučiš, da bi kasnije imao to u sportu, u glazbi, ti prihvaćaš da moraš, mislim, Hrvati su u tome jako dobri. Ja sam isto, pratio sam djeca kroz sport, kroz glazbu i cijenim da u Hrvatskoj još uvijek jako naglašava počeš s malim koracima i onda slijediš i kasnije ćeš dobiti tu slobodu što ti želiš. Na drugoj strani, ja mislim da bi bio jako poželjno u Hrvatskoj da barem u nekim predmetima, eventualno nekim razredima, da se puno više naglašava tu nekakvu slobodu. Smeta mi da tipa izazovno je vidim kako je to izazovno, da ako profesor stvarno želi čuti što učenici misle, studenti misle, onda naiđu na nekakvu kao
tišinu ili kao zamrznuti su učenici jer su već svi naučeni da kao profesor ima pravi odgovor i ja ću ispast glup ako ja kažem krivi odgovor. Mislim, čak da profesor žele odvoriti otvoreno pitanje kao što vi stvarno mislite o tome. Ovo nije jednostavna tema, ima drugačijih mišljenja u društvu, treba o tome pričati. Ja znam kako mladi u Hrvatskoj su, zamrznuti pred otvorenim pitanjima, jer ne znaju baš oformirati svoje stavove. To je premali dio. I onda ja bih rekao to nekad kao 7. 8. razred nadalje bi trebalo biti više te reforme, ali cijenim da ta baza je dosta čvrsta, jer čini mi se da u Americi preslobodno je išlo u taj smjer kao svako je kreativan. Znači jedan balans. Da, nekakav balans. Da, ovo je točno, zato i mi u Centru za javne politike i ekonomske analize nastojimo poticati bitne javne rasprave i to nekim vrlo konkretnim javnim politikama. Dakle, obično se misli da bismo trebali razgovarati na razini onoga što je u političkoj areni, baviti se politikanstvom, ali toga već imamo u javnom prostoru. Ono što nam fali, to su vrlo konkretna rješenja kako da dizajniramo opcije i modele za našu budućnost. Zato i mi imamo projekt Hrvatska 2030, znači gdje imamo konkretne reforme. Ono je toga što još treba mijenjati, ali neke stvari su se već i počele mijenjati u ovoj zemlji i mislim da unazad 10 godina se ipak počinje shvaćati da nije onako kako je bilo prije. Dio smo Europske unije, puno se toga promijenilo. Mislim da uvijek mora gledat, ako mogu govoriš kao nešto što meni jako fascinirajuće kao stranac ovdje, ali zapravo sad imam hrvatsko državljanstvo, pa nisam stranac na isti način, ali nisam Hrvat po rodbinske veze. Hrvati su jako ponosni na Hrvatsku, na svoj narod i to sve. Hrvati su isto duboko frustrirani. Nedavno sam vidio jedno istraživanje da Hrvati su među najlošijima u Europi na bazi međusobno povjerenje. Znaš, taj odgovor na pitanje tipa koliko posto ljudi misli da općenito u životu možeš imati povjerenje u tuđim ljudima izvan svoje obitelji. Hrvati zapravo su na dosta lošem nivou s tim. I mislim da ja bih čak to rekao iz vjerskog perspektiva, da Bogu je drago, Bogu mi je drago svaku kulturu. Znaš, nisi najposebniji u Božjim očima jer Bog nije pristran. Znaš, nije dobro misliti da Bog nas više voli nego drugih, jer eksplicitno u Bibliji piše da je Bog nije pristran prema narodima, ali u drugom smislu Bog, nijedan narod nije proklet od Boga. Mislim, raznolikost u ovom svijetu postoji jer je to nekako je Bogom drago. On uživa to, mislim. I onda Hrvati imaju svoju genijalnost, Hrvati imaju svoj super trutke. Ne mora to uvijek onda biti mi smo nad svim drugima, i Amerikanci isto to trebaju naučiti, kao svaki narod donese svoj nekakav poseban šarm drugima. I Hrvati jesu, mislim to, ja uvijek kažem kao, meni su Hrvati najbolji improvizatori u nekoj nesreći. Znaš, kad je bio, znaš, ja, sve u svemu Hrvati su jako dobro trpili COVID. Jer ja mislim, Hrvati imaju taj ne znam, nekakvu dozu u sebi kao opet neka loša vrijeme došla i moramo prilagoditi. Reakciji nakon potresa, kako ljudi su znali odmah baciti u rad da bi pomagali jedni drugima. Znam, to ta kreativnost, fleksibilnost što su Hrvati pokazali za vrijeme rata, nakon rata, ja imam jako puno poštovanje prema malim poduzetnicima koji su s nečim krenuli 89. 90. 91. 2. 3. Ja znam da ima i tu puno žaljene na tom računu, ali znam dosta ljudi koji su stvarno bez veze su počeli i nekako su opstali. To je nekakva fleksibilnost, kreativnost, što je izuzetno dobro i ja mislim da čak to je jedna prednost što, ajmo reći, ljudi u Hrvatskoj imaju
u pogledu na možda Njemaca ili Amerikanaca koji su doživjeli neka stabilnost sad jako, jako dugo i onda teže mogu prilagoditi na promjenama. I mi jesmo još u toj fazi gdje trebamo mijenjati sebe, gdje imamo uzore. Mislim, Hrvati bi trebali biti ponosni na sebe kao, pa svašta smo mi doživjeli i prebrodili u zadnjih 10, 20, 30 godina. I svaka nova reforma, to meni uvijek jako zanimljivo, znaš, nešto kao fiskalizacija, da bi to probao u Americi, pa mislim, to bi bilo izrazito teško to vući do kraja, jel? A mislim, naravno nama nije, mislim, ne znam kome je jako drago osjetiti ove fiskalizacije 2.0 ili nešto, ali ta nekakva sposobnost da ipak ideš dalje, ipak nešto primješ, mislim, ne znam, Hrvati mogu biti više ponosni, mislim, na tu stvar. Nekako to uvijek dolazi, kao mi, kakav smo mi narod. Ali to nije istina, to je istina. Vjerojatno se radi o nekim negativnim događajima i onda se to negativno generalizira, a opet s druge strane trebaju odmjeriti svoje snage i slabosti i onda promovirati ono u čemu smo dobri. Dakle, svaki narod ima svoje minuse, dapače, ali onda trebamo vidjeti u čemu smo mi to dobri i bolji u odnosu na drugih i u čemu želimo učiti nešto od drugih kako bismo mi bili bolji. I to je ono što je i naša misija u centru. Dakle, gledamo komparativno i gospodarski rast Hrvatske u zadnjih 7-8 godina. Mislim, ja mislim da napokon je Hrvatska se oslobodio od nekih političkih stvari vezano za ulazak u Europsku uniju. Bilo je tih povijesnih faktora, ali stvarno sad zadnjih 7-8 godina, mislim, to je jako impresivan rast i stabilnost i onda kao, znaš, Hrvatska ima puno ljepši makroekonomski ili neki demografski je teško, ali neki ekonomsku sliku uspram neke druge europske zemlje, ovdje je dosta držimo, jel? Da, to je nasljeđe posljednjih 7 do 10 godina. Naravno, potrebno je nastaviti one promjene na samoj društvenoj razini. U tom kontekstu moje pitanje je vezano u sam GLS, dakle Global Leadership Summit. Imao sam prilike sudjelovati nekoliko puta i zahvalan sam zaista. Imali smo prilike upoznati sjajne ljude, dionike iz različitih područja javnog života. Koja je to uloga GLS-a kako bi pomogla jednoj dugoročnoj slici promjena na bolje u ovoj zemlji? Dobro pitanje. Global Leadership Summit, ako ljudi nisu čuli, zato mislim da smo i najdugovečnija sad konferencija o vodstvu u Hrvatskoj, što se dešava svake godine. Definitivno isto koji dolazi iz nekog vjerskog miljeja. Tako da bila je zanimljiva ta priča da prije 30 neke godine jedan pastor u Americi koji je izuzetno bio kreativan i djeluje u području Čikaga i ta jedna crkva je naglo rasla, je imao je skužio da neke principe vodstva su relevantno za svakoga, ne samo za poslovni svijet, isto za vođe neprofitabilnih udruga i pastori. I mi svi trebamo jako puno ovih vještine u životu, bez obzira u kojem području mi vodimo ili radimo. I onda to je išao međunarodno prije oko 20 godina. Mi smo u Hrvatskoj, mi ga imamo sada, mislim da je 13. ili 14. put da je bio u Hrvatskoj. I to je uvijek jedan miks. I ljudi su jako često iznenađeni kad dođu, onda vidi, ovaj neki svjetski stručnjak iz Harvarda ili nešto na jednom području, onda sljedeći govornik će biti neki pastor i vjerska vođa i onda će biti opet neko treći koji je kao neki influencer skoro u nekom području. I to nama, ja prihvaćam, ja sam bivši inženjer, meni je totalno ok da tipa ako hoćeš graditi kuću, ti trebaš i neka smjesa, i stiropor, i knauf, i metal, i svega i svačega da gradiš kuću, trebaš jako puno različitih materijala. I mislim da svaka vođa, svaki čovjek koji nešto proba gurat, stvoriti u životu, treba jako puno vještina. I onda Global Leadership Summit je jedna prilika da čovjek bude
dan i pol uronjen u nekim novim idejama, ali uvijek gledamo na to da to bude stvari koje su primijenjeni od ponedjeljka i dalje. Da to čovjek, imaš jedan predak preko tog vikenda, i da budeš inspiriran i da čuješ puno stvari i onda se vraćaš. Ali isto nam je jako bitno da, s obzirom da imamo 400, 500, 600 ljudi svake godine, a da ljudi dožive ta ideja da nisam sam. Nisam ja jedini koji misli da možda Hrvatska bila bolja. Mi kažemo da naš kao nekakav vizija za GLS je da to bude katalizator za promjenu kulture vodstva u Hrvatskoj. Znači, kažem kao, Hrvatska ima sve predispozicije da bude najljepša zemlja na svijetu. Naš najveći manjak je, ja mogu to sumirati kao kultura vodstva u Hrvatskoj. Jer u privatnom životu, kad si na godišnjem, onda je kao, gdje je bolje od Hrvatske, jel? Ali onda čovjek je jako frustriran često u svom poslovnom životu. Ali ne treba, Hrvatska ne treba više novac ili kapital ili šta ja znam. Hrvatska treba promjene u kulturi, ponašanje vodstva na radnom mjestu i u politici i u javnom životu. I mislim da je to moguće. Mislim i to, ne bi to ništa koštao, u smislu da ne treba novac da bi to radio, nego treba promjene srca da bismo drugačije ponašali. Možemo li to povezati sa našom temom na samom početku, a to je ta vjerska dimenzija poslovanja i poduzetništva, uopće upravljanja bilo kojim oblikom organizacije? Da, i mislim da opet, ja uvijek sam najsretan kad na istom nekakvom događaju jedan vjernik će reći ja o tome nikad nisam razmislio na taj način i ja mogu nešto aplicirati iz toga. Isto jedan nevjernik kaže ja isto nisam o tome na taj način razmislio, ali mislim da i to meni drži vodu, jer da li neko, mislim o tome to je tužno kad vjera se svodi na deklaracije ili na etikete. Čovjek je ili katolik ili ateist ili agnostik ili šta ja znam. A mi smo svi u procesu, mi svi trebamo, pa ja sam vjernik, ja sam teolog, ja imam magisteriju teologije i to sve, ali ja svaki dan nešto novo naučim što ja moram bolje, dublje primijeniti u svoj život. I da, mi jako volimo i opet mislimo da možeš puno izvora, ja cijenim čitat, ne znam, stoici iz 2. stoljeća ili nešto, a mislim da sam Biblija, ja mislim što sam ja stavio, više sam ja svjestan, da cijela zapadna kultura je izgrađena na judeo-kršćanskim načelima, temeljima i da to je kao zrak što mi dišemo, nismo svjesni odakle to takve stvari nama dolazi i dobro je za svakog čovjeka da se dublje upozna s tim stvarima, da trebamo vještine, trebamo neke posebne stvari, ali ja isto, dok sam ja radio kao inženjer, to je bio vrhunski nekakav, ne znam, posao, to je bio dizajn čipova, ali iste stvari što se desile tamo. Ti si mogao biti totalno stručnjak u nekom području, ali ako nisi znao komunicirati, raditi s ljudima, ostati strpljiv, to isto tebi je drastično ograničilo svoju karijeru, svoj put. Onda, nikad nismo oslobođeni od potrebe da naučimo biti bolji čovjek. Znači, to je jedan proces konstantnog poboljšanja, da. Nešto što je horizontalno primjenjivo. Da. I čak, mislim, isto to je teološka stvar što je zanimljivo, tipa u Novom Zavjetu, u jedno jako poznata kao stih, Pavao kaže da je plod duha je ljubav, strpljivost, radost i takve stvari. Ono što opet nešto o čemu ja nisam razmislio dugo, čitao sam jedan članak o tome, to su međusobne vrline. Znači, čovjek koji, ajmo reći, to bi bilo nešto za vjernika. Ta naša vjera jako malo znači ako je samo vertikalno. Kršćanska etika se jako naglasi da ono što ti imaš u svom odnosu s Bogom se najviše vide horizontalno kako ti tretiraš druge oko sebe.
I skoro, znaš, proročki da kao džabe ti je ovak samo vertikalan odnos, ako nisi usklađen, ako nisi to uskladio sa svojim međusobnim Da li je to jedna razlika u shvaćanju između Evropljana i Amerikanaca? Ma ne mislim. U kojoj mjeri? Ne bih to rekao da je to nužno Amerika. Mislim da je to nešto za svakog čovjeka, je li taj, to isto, puno stvari mi dođe na pamet što jedan dobar propovjednik mogu reći, ali isto je to poznata stvar da kao najduži put na svijetu je to između glave i srca. Jel? Puno ljudi, mi nešto razumijemo u glavi, ja bi trebao biti dobar prema svima, nešto. Da to spusti na srca, to je nešto. I možda Amerikanci imamo jednu tradiciju propovjedanja po crkvama i jako slobodan govor. I možda to je jedan dio. I ja vidim kako sad tipa katolički karizmatički pokreti preuzimaju jako puno stvari. Ja se smijem ponekad, ja gledam neki kao svećenik ili nešto, vidim kao, dobro, vidim da je malo prisvojio, malo više taj američki način komunikacije, da bi stvarno probao komunicirati srcu drugog čovjeka, nego samo dati teoretsko, teološko znanje. Evo, Novane, hvala ti lijepa na ovom razgovoru. Otvorili smo puno tema. Udruga Fokus GLS. Hvala vam puno. Evo, nadamo se da gledateljice i gledatelji mogu dobiti jedan dobar pregled vaših aktivnosti. Na web stranici je sve prisutno, tako da... Ufocus.hr. Baš mi je bilo drago. Hvala što ste strpili sve moje greške na hrvatskom i sad naglasili se. Hvala lijepa.